Pozdrav YouTuberi, dobrodošli u još jedan novi klip. Danas ću vam pokazati kako da napravite početnički intro u Sony Vegas Pro 11. Sve što treba da uđete u Sony Vegas. Mene ovo malo sporije ide, ali nema veze. Sačekat ćemo. Ajde, požuri. Sad. Na primjer, muzika. Ja neću sad stavljati muziku, pošto sam skoro dignuo Windows 7. Ja ću samo vama pokazati kako to sad sve ide. Idete u Media Generator i idete ovo titul i tekst. Tu stisnete i sad imate ovako. Izaberete šta hoćete. Ovo nije ništa interesantno. Ni to, ništa. Stay left, stay up. Ništa. Možda ovo. I sad prevučete ovdje dole. I sad će ovako nešto ispasti. I vi tu sad treba da upišete šta hoćete. Na primjer, evo ADHD. Izaberete ovdje slova da boje da bude ovako u sredini i ovo ovdje završite. Izvinjavam se ako čujete telefon. I sad vidite kako to treba da izgleda. I ovdje malo to smanjite. Sam da ide nijem slučajno pjesmu nekako. Imam. Ova je interesantna. Ne tu. Vid mene budali. Idete ovako. Sad izaberete tu pjesmu i evo je ovdje i prevučite dole ispod i izaberete i vidite sad kako to ide. To onako možete vi promijeniti šta god hoćete. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjelo, može like, koment i obavezno subscribe na kanal. Ćao!